Slušajući pozorno sve ovdje koji su se javili za govornicu, tek sada shvaćam da je stvarno onaj proračun 2013. povijesni. Ali jednako povijesni, mi ga svi zajedno jednoglasno usvojili, a on prošao kako je prošao na rebalansu, kako je prošao u ostvarenju, da se svi pokrijemo po ušima i da kažemo car je gol, grad u problemima. Uistinu nikom nije ovdje cilj da se ovdje nadglasava, pravi pametnije jedan od drugoga, šta je bolje, šta je gore. Cilj je gradonačelnika kao predlagača da predloži po njemu, znači on je za to odgovoran, to je njegova nadležnost, najbolji proračun što on misli da je najbolji. Da iz mogućeg okvira sredstava koje on ima na raspolaganju kao gradonačelnik i koje misli da će namaknuti, jer mu je to posao, napravi prioritete. On je to tako napravio kako je napravio. Na nama je da raspravimo, naravno većina će usvojiti ili ne podržati ovaj proračun. Ja ću biti najsretniji da na kraju 2014. ako Bog da budemo živi i zdravi kad dođemo ovdje, da sve ovdje što je zapisano bude i realizirano. I vjerujem svi ovdje koji sjede će da tako razmišljate. Pa to nam je po Bogu cilj da se ostvare planovi. U samim sredstvima, u prioritetima. A naravno te onda možemo imati različita mišljenja svi i na to imamo pravo. Neko misli da je prioritet jedno, neko misli da je prioritet drugo. Ja osobno mogu reći da mi je žao što sam vidio stavke u proračunu kao što je kanalizacija Belih Sela, da je 0 kuna. Isto mi je tako žao da što nema stavke uopće ni projekata za novi dom u Nardu i niz drugih projekata koji su bili najavljivani prije 5-6 mjeseci. Ali, složit ću se i sa tim, kako je Lac rekao jednom, s obzirom da smo mi raspravljali u ovom gradskom vijeću o Vladimirovačkom domu, pa barem 10 godina, 12 godina ovdje, od 10 godina mi pričamo o Vladimirovačkom domu, sad ćemo ga krenuti. Onda jednom Lac bio toliko revoltiran na jednom sastanku gdje je rekao, znate šta, ako ga nećete krenuti, nemojte ga više ni stavljati da ima poziciju uopće. I bio u pravu. Sad je stavite 600.000 kuna, mene je drago da je stavite, daj Bože da se realizira sve to. I da se nastavi taj projekat, jer smatram da i jednim Vladimirevcima je to potrebno. Ali isto tako, ne mogu se složiti s time, gradonačelnik ima mišljenje, uvažavam, da je 200.000 kuna puno za programsku djelatnost u kulturi. Gradonačelniče, moje mišljenje je drugačije kao gradskog vijećnika, a to imam pravo da ga ovdje kažem, da bit postojanja udruga u kulturi je programska djelatnost. Oni zato postoje da svojim programima prezentiraju ono za što postoje. Tradiciju, kulturu, običaje i sve ostalo. 200.000 kuna za sve kudove na području grada Valpova, to je jako malo. Treba sjesti malo sa ljudima koji vode kudove, koji su predsjednici, koji su dugo u kulturi, pa da kažu kao struka šta znači 200.000 za takve programe. Ali pošteno je. Gradonačelnik kaže racionalizacija i pošteno je reći da ne može se 200.000, ja predlažem 150, 100 i to je u redu. I to je za mene poštenije i onda reći računajte na to. Nemojte računati na nešto više. I to je u redu. Ali gradonačelnik će to tako treba i reći, to ste rekli, to je u redu, apsolutno. Tako i za šport i za sve ostalo. Treba reći, mislimo da je to, nema lažnih obećanja, u to se ukviriti i gotova priča. Nešto što uistinu ne volim, to je znači da se ljudima upravo koji stave svoje ime i prezime kao ljudi koji rade za udruge i obećavaju tim istim ljudima na terenu, bit će, na kraju nema. Nije ni to dobro. Došli smo u tu situaciju ove godine, nažalost, što nije dobro. Sjetit ćemo se prošlog proračuna i onda su se lomila koplja da bi svi zajedno, jer je odnos u gradskom vijeću bio takav kakav bio, podržali jednoglasno povijesni proračun, pa ajmo podići 60.000 vatrogascima i smatramo svi da je to potrebno, jer vuku dugove iz prijašnjih godina. Ajmo podići za šport, jer to je Valpovci treba kao i svim ostalim udrugama. I mi smo to napravili. Ali šta se opet dogodilo u konačnici?
Nismo izrealizirali. Šta od toga imamo? Šta ćemo od toga imati ako ćemo se danas ovdje preglasavati, a očito da hoćemo, ako ne budemo izrealizirali? Znači mi trebamo svi zajedno učiniti sve da se izrealiziraju ove prihodovne strane, jer bez njih nema rashodovnih. Ako to bude tako, bit će dobro. A uistinu mislim da ovdje ne treba niko nikog doživljavati da su ovo nekakva politička prepucavanja. Ovo je lokalna politika, komunalna, ja je zovem. Ljudi svi želimo najbolje svome gradu i svoje mjestu. I uistinu mislim da su u ovom proračunu po meni prioriteti malo pobrkani, to je moje mišljenje. Mislim da gradonačelnik nije imao izbora da bi opet željoteku i želja koja mora namiriti, morao povećati prihodovnu stranu, to morao napraviti, ali uistinu želim da evo u konačnici ovaj proračun bude realizirano što boljem okviru. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Gospodin Ivanović, izvolite. Hvala lijepo predsjedniče, lijep vam pozdrav svima. Malo ću na početku biti duhovit, u stvari pokušat ću biti duhovit. Ova cijela diskusija u biti me podsjeća na dječaka koji je dobio da pročita lektiru. Naravno došlo je vrijeme da mora braniti lektiru, a on zna samo naslov i pisca. Ali pokušava dobiti 2. To je nemoguće. Nisi pročitao sadržaj i opći dojam mislim da nije toliko bitan. No, šalu na stranu. Ovo je Jozo dobro konstatirao na kraju. Ovo je zaglavni kamen politike koja se provodi na području ovog grada i moramo znati da u biti proračun to je politički dokument. Znači, političke stranke koje su dobile povjerenje građana na izborima imaju pravo kreirati proračun na osnovu svojih vizija kako vide u budućnosti i grad Valpovo i prigradska naselja. I tu nema uopće rasprave. Svaka politička opcija će reći svoju observaciju na taj proračun. Ona može biti suvisla, argumentirana, a može čak biti parcijalna, ni to im se ne može zamjeriti, jer to je stvar, kažem ponovo, politike. Reći ću samo nekoliko stvari za koje smatram da su bitne da bi o nečemu govorili. Dobro je možda usporediti sa nečim što se recimo zna. Jozo kaže da u ovom zadnjem svom dijelu da je 200.000 kuna za potrebe programske aktivnosti u kulturi malo. Može se govoriti na taj način, ali smatram da nije bitno koliko negdje novca ima. Smatram da je došlo vrijeme da znamo kako se taj novac troši. Mi smo dosta godina potrošili gdje su udruge i u kulturi i u sportu, budimo iskreni, nerealno i neracionalno trošile novac. Niko nije kontrolirao te udruge na što one troše silne novce. Bitno je da su u datom trenutku te novce dobili. Ja smatram i ponovo ću ponoviti to, da je došlo vrijeme da preispitamo ovaj dio kada su u pitanju vijeća mjesnih odbora i da mjesnim odborima vratimo ono što su imali nekada, to je pravna osobnost. Ako imaju x novaca na svom računu, onda će oni odlučiti način na koji će te novce potrošiti u Harkanovcima, Ivanovcima ili Vladimirevcima, sasvim je svejedno, ali će isto tako imati odgovornost prema onima koji troše taj novac da u datom trenutku znaju reagirati i reći nećemo se više tako igrati, ne možete vi potrošiti na jedno putovanje, ne znam, kulturno-umjetničkog društva 30.000 kuna za 2 dana. Mi to nemamo s čim platiti, niti želimo to platiti. Reći ću samo usporedbu, evo županija je donijela proračun prije nekih tjedan dana, pa ću evo reći samo ovu usporedbu vezano za kulturu. Županija iz svog proračuna koji je 358 milijuna kuna planiran za 2014. godinu za kulturu izdvaja oko 16 milijuna kuna, od toga 12 milijuna kuna odlazi za 50% sufinanciranja HNK u Osijeku i 3 milijuna kuna odlazi za galeriju likovnih umjetnosti, znači od 16 milijuna 15 je već raspoređeno za ove dvije ustanove, a za programsku aktivnost znači svih udruga na području Osječko-baranjske županije odlazi 760.000 kuna.
Znači, sad kada usporedite 358 milijuna kuna proračuna i ovaj dio koliko je to u postocima, neka evo neko izračuna, možda ko zna bolje matematiku od mene, a mi na svojih 23 ili 4 milijuna idemo sa 200 tisuća, što je nekih skoro 10% proračuna. Mislim da su to stvari koje se mogu vagati, mjeriti, ali nisu toliko bitne i presudne za ovo o čemu raspravljamo. Ja smatram da proračun grada Valpova, koji je donešen i koji ćemo donijeti evo za koji trenutak ovdje, dokument u biti koji pokazuje viziju političke opcije koja je dobila povjerenje građana da nešto učini za ovaj grad i prigradska naselja. Leon je ovo kao odgovorna osoba za izvršenje proračuna sa svojim stručnim službama dobro posložio. Ja ću evo reći da mi kao vijeće mjesnog odbora pozdravljamo ovih 600 tisuća kuna u proračunu za 2014. godinu, ali se nadam i duboko se nadam da neće biti kao možda do sada da se u rebalansima koji se rade negdje u prosincu ili studenom mjesecu te iste godine onda ta sredstva jednostavno zbog neispunjenih uvjeta brišu iz proračuna. Smatram da je došlo vrijeme da se dom u Ladimirovcima mora napraviti, jer to nije hir mještana Ladimirevaca, to je nasušna potreba. Imamo zgradu koja je stara 105 godina, koja je nekada bila prvobitno štala, nakon toga je tek preuređena negdje 930. godine u dom. Stvarno je došlo vrijeme da dobijemo dom koji može koristiti ne samo Ladimirevčanima, nego svima onima koji budu u potrebi da jedan takav prostor polivalentan koriste za svoje potrebe. Prema tome, evo ja kao vijećnik grada Valpova, kao predsjednik vijeća mjesnog odbora Ladimirevci mogu biti zadovoljan s ovim i nadam se da će i gradonačelnik, pa naravno i službe grada ovaj puta stvarno zagristi ozbiljno ovaj projekt i da ćemo u budućem razdoblju imati o čemu govoriti, a to je novi dom u Ladimirevcima. Hvala lijepa. Hvala lijepo, gospodin Tiško, Što se tiče komentara kada se spominje županija i financiranje u kulturi, ja bih volio da to je više. No, svi znamo da udruge na području grada Valpova financiraju lokalne jedinice, gradovi i općine na svojim područjima. I onda kad županija da 5000 kuna mom kudu iz Harkanovaca, pod navodnicima mom Harkanovačkom, a dobije za godinu dana iz Valpova 10, grada Valpova, onda je to za taj kud to su velika sredstva. Što se tiče kao predsjednik vijeća mjesnog odbora, kad se već spomenuo, nisam sretan što nije stavka za projekte kanalizacije za Bela Sela i nisam sretan što ne vidim stavku, a obećana je asfaltirana cesta do groblja u Harkanovcima. Hvala lijepo.